Hiljade ljudi kako nose djecu, neki nose madrace, neki nose torbe, pokušavaju sa sobom ponijeti sve što mogu i većina njih hoda, dakle nisu u vozilima. Dok hodaju sa njima su djeca koja su prestravljena i vidio sam sve te ljude koji pokušavaju da se evakuiraju. Ali većina ljudi na sjeveru i u Gazi nisu se evakuisali. Kad sam razgovarao sa nekima, rekli su mi, gdje možemo otići? Nema stvarnog skloništa na jugu Gaze. Zato što vide kako oni koji pokušavaju da odu sa sjevera na jug, da nisu sigurni i ne mogu nigdje da nađu osnovnih potrepština, tako je svugdje u Gazi. I stalno ponavljamo slogan koji je svima poznat, u Gazi nema sigurnog mjesta. Ja se sad nalazim u centralnom području do kojem je obično trebalo 15 minuta, međutim ovaj put bilo je potrebno gotovo 2 sata da dođem. Zbog ogromnog broja ljudi, velikog broja porodica koji idu, mnogi hodaju, neki su u vozilima, idu sa sjevera i kreću se u pravcu juga i centralnih područja Gaze. Međutim, Gaza ima 360 kvadratnih kilometara i podijeljena je u 5 zona. To su administrativne zone i dakle moraju, kako bi se spasili i našli sigurno mjesto, moraju to raditi. A šta je sa ljudima koji ne mogu otići? Jer Svjetska zdravstvena organizacija govori da je nemoguće da se premjeste mnogi stanovnici, uključujući pacijente. Mnogi ljudi su također požurili u bolnice tražeći tamo sklonište. Više ne čekaju poziv Ujedinjenih nacija, a bolnice primaju stotine žrtava. Ogroman broj ranjenih dolazi od subote. Zdravstveni sistem je u kolapsu, a Ministarstvo zdravlja apelira da međunarodna zajednica hitno nešto preduzme kako bi se otvorila granica i humanitarni koridor koji bi omogućio povezivanje sa Egiptom, odnosno da humanitarni konvoj može da uđe u Gazu preko Egipta. Međutim, Izrael ih je spriječio da uđu u Gazu, tako da zdravstvena situacija je u kolapsu. Također čekaju da dođu lijekovi, bilo da ih donese međunarodna zajednica ili neke humanitarne organizacije. Također apeluju na Ujedinjene nacije da nešto uradi i da uvjeri Izrael da otvori granicu, čak i na nekoliko sati, kako ljudi u Gazi bi mogli doći do hrane i osnovnih potrepština. A ja sada, kako sam došao na sigurnije mjesto, pokušavam naći vodu kako bi dao djeci i porodici. Vidimo kako ljudi pokušavaju otići na razne načine. Neki idu autom, neki idu pješke, ali pretpostavljam da ne mogu puno toga ponijeti sa sobom, uključujući vodu i hranu. Molim vas da ponovite pitanje. Znači, ljudi koji pokušavaju ići prema jugu, teško im je ponijeti nešto sa sobom, uzmeći u obzir da su već ograničene zalihe hrane i vode. Da, prema onome što sam vidio, oni pokušavaju ponijeti samo osnovne potrepštine. Djecu za garderobu za djecu, dokumente koji bi ih mogli biti potrebni. Dakle, to je sve što mogu ponijeti.
jer ni ranije niste mogli lako doći do osnovnih potrepština, uključujući struju i gorivo, tako da je sada situacija daleko teža. I tako je u cijeloj Gazi. Svi u svakom dijelu Gaze pate od istih problema. Svima nedostaje osnovnih potrepština, uključujući hranu, vodu, struju i druge potrebe. Jeste li zabrinuti da se možda nećete moći vratiti sada kada ste otišli? Ja sam otac. I znam šta to znači kada vašem djetetu treba osnovna potrepština, kada dijete nema hranu, kada nema vodu, kada nema struje. Znate, djeca ne razumiju zašto se sve ovo događa. I oni očekuju od oca, od roditelja da ih zaštiti od svega. Da, zabrinut sam, svi ovdje su zabrinuti. Take your time.